rekli bi u Zagrebu, prosim, ako možete provjeriti vaše mobilne uređaje, da li su tiho. To znači da pogledate u vašu torbu, u vaš mobitel, da li ste ga isključili, a ako kojim slučajem što se dogodi, netko to ne zna napraviti, prava prilika da budete ponizni i kažete ne znam, jel mi može netko pomoći. I tu bi napredovali duhovno. A i dali bi drugima priliku da djeluju ljubavi. A sve to u svrhu da nas ne ometa Sotona. Točnije one koji su manje koncentrirani među vama, jer ako mobitel zazvoni, ovi koji nisu sazrijeli padnu pod napad. Svakakve negativne misli im se počnu javljati prema onima koji nisu isključili mobitel. I evo Belaja. Ovo su inače tajni dokumenti za proboj. Samo Isus i ja i svi anđeli znaju što je unutra. Pa se vi mislite. Volimo te Isuse. Dakle, mi nastavljamo tamo gdje nismo stali, a imamo jedno svjedočanstvo. Nakon četvrtog predavanja seminara Naučite vjerovat, prema objavi 4.7.3.8 koja se nalazi u novom izdanju knjižice broj 63 Vjera oživljena kroz ljubav, točnije u 14. poglavlju, i prema vodstvu kojeg sam ja primio tijekom ljetne pauze od javnih nastupa, ali intenzivnog rada i pripreme, hvala ti Isuse za novu misijsku ophodnju i nevolju vremena koja je pred nama. Pa evo, nakon četvrtog, točnije nakon prva četiri predavanja, jedno svjedočanstvo u kojem vidim, a to mi je i cilj, imamo pojavu vrlo važne svjesnosti o tome da ljudi koji su u nevjeri u stvari nisu pravedni ljudi. Da tome ima uzrok. To kad ti ne reagiraš u vjeri na problem, to nešto govori o tebi. I to što to govori o tebi nije dobro. I ako to tako ostane, ne bude dobro. Stoga su moje časne namjere to razotkriti i onda ponudi sredstva milosti za to otkloniti. Tako da mi budemo vjernici, pravednici, da hodamo u vjeri, ne u gledanju, drugim Korinčanima 5.7, i da ne otpadnemo kad naiđemo na problem. Čiji taj problem? Pa onda u zagradama prepreka, protivljenje, napad. Da po Hebrejima 10.38 proširena Biblija, mi ne ustuknemo u strahu kao narod Izraela. I time ne idemo pravo u obećanu zemlju, jer to je Božji plan i program. Njegov plan i program za nas, ovdje za njih, od kojih učimo, naravno, iz njihovog lošeg primjera, od kojih učimo, nije bio njegov plan da ustuknu, nego da idu naprijed zajedno s njime, njegovom snagom, direktno kroz neprijateljske redove. Vi ovo morate razumjeti. Naš put u obećanu zemlju, u kraljevstvo Božje, u ovom sotonskom svijetu je direktno kroz vojsku i tabor protivnika. Ne kao, evo neprijatelje, bježmo. Gdje god se okreneš su neprijatelji. Volimo te Isuse. Dakle, Isus Lorenz, kaže naša Tanja, hvala ti iz srca na današnjem predavanju. To bi bilo četvrto predavanje ovog seminara u nedjelju, kao i na prethodna tri ovog seminara. Tijekom tri predavanja mi se spustila dublja spoznaja i svjesnost o tome što si zapravo pisao u mailu broj 17 iz pauze i govorio kroz predavanja. Misli se na predavanje, hvala ti Isuse, broj 3. Što se krije iza nevjere? Što je u stvari nevjera u čovjekovom srcu?
jer mi to preolako shvaćamo. Mislimo da možemo i tako. Ne, ne možemo. Vjera je put. Nevjera je otpad. Ili, da budemo preciznija, možemo jer smo na svjetlu čiste istine. To je ostanak u otpadu. Jer mi krećemo iz otpada. Mi krećemo iz nevjere. Otpad, udaljenost od Boga i Oca, odvojenost od njega, što je vrlo važna istina za danas, odvojenost je posljedica pada. I ako ostanemo odvojeni od njega, što se očituje kroz nevjeru, vrata kraljevstva će nam ostati zatvorena. Volimo te Isu. Nismo postigli cilj zbog kojeg živimo na zemlji. On se postiže kroz vjeru. Hvala ti iz srca na današnjem predavanju, kao i na prethodna tri ovog seminara. Točka, tijekom tri predavanja mi se spustila dublja spoznaj i svjesnost o tome što se krije iza nevjere. To jest kad se pojavi sumnja i onda komentira ono što smo mi već i obradili kroz, hvala ti se, Hebreje, treće poglavlje, četvrto poglavlje. I to, točnije stihovi 7 do 19, trećeg poglavlja, i 1 do 11, četvrtog poglavlja, gdje je kroz loš primjer naroda Izraela, on govori crkve. Da oni ne bi trebali tako, da im se ne dogodi konjima. Stoga je ono što se njima dogodilo, duhovne kvalitete što se tiče, a oslikane kroz povijest, potpuna podudarnost ono što se danas događa, onome što se danas događa u kršćanskoj crkvi, zbog čega je crkva u tako teškom i bijednom stanju. Pazi, kad kažem crkva, ne mislim vladajuća, nego sve skupa kršćanstvo. Dakle, što se krije? Nepokornost, samovolja, ja znam bolje, ili drugi ljudi znaju bolje od njega. Kad kaže ja znam bolje, misli se od njega, jer on je rekao pravo. Ili drugi znaju bolje. Osjetila, to jest tijelo, osjećaj, ili ti ga duševnost, i materija me rukovode, znači sotona. Svima i svemu vjerujem više nego njemu. Zapravo je moje srce opako, tvrdo, odmetnuto i nestalno. Jer točno to su izrazi koje on koristi, a ja sam ih zabilježio da bih istaknuo i spomenuti Hebreja treće poglavlje, stihovi 7 do 19 i četvrto poglavlje, stihovi 1 do 11. Točno to su izrazi koje koristi. Jer on kaže, ja ću samo proći da vidite, danas ako mu glas čujete, to znači u trenutku kad ti se objavi. Ne budite srca tvrda, govori kršćanima, kao u pobuni, kao u dan iskušenja u pustinji. I onda govori o njima da ga iskušavahu 40 godina i uvijek su nestalna srca i ne proniču moje puteve. I da im je srce, i kaže kršćanima, da ne bi u vas kao u njih, kome, srce bilo opako, nevjerno i odmetnulo se od Boga živoga. Danas kad mu čujete glas, da ne bi neko otvrdno od vas zaveden grijehom. Jer koji su to čuli poruku pa se pobunili? Zar ne oni koji sagriješiše, kojih mrtva tijela propadoše u pustinji? I onda završava treće poglavlje, kojima se zakle da neće ući u njegov počinak, ako li ne nepokornima? I onda kaže kršćanskoj crkvi, a učimo iz povijesti Izraela, i vidimo da ne mogoše ući zbog nevjere. Dakle, on je rekao pravo, došla je prepreka ili dijagnoza ili bilo koja kriza u svijetu i ti si odustao od vjere i odeš nazad u prirodno ili u Egipat. Tome ima duhovni uzrok. To odražava kao u ogledalu tvoje i moje duhovno stanje. I što odražava ta nevjera nije ništa dobro. I to stanje otpada.
ili odvojenosti od Boga i Oca se u pismu nekad opisuje, točnije u Mateju 7.23, volimo te Isuse, i u Mateju 25 je, možemo 10 do 12, jedno je ovi u crkvi koji čine čudesna djela, ali ne vrše volju Oca koji je na nebesima, 21 do 23, i onda kaže, odlazite od mene, ne poznajem vas vi koji činite zlo. A ovdje kaže, kad je zaručnik zatvorio vrata lude djevice, 25 stihovi 10 do 12, došle i pokucale da puste, da ih pusti da uđe, on je rekao, odlazite, ja vas ne poznajem. Ne poznajem ga se odražava kao nevjera, jer da ga poznaješ bi mu vjerovao, jer bi znao da će učiniti što je obećao. Stoga nevjera kao takva nije problem, nego ono što odražava. Što odražava je udaljenost od Boga i Oca, i ta udaljenost će te koštati života vječnoga. Da li ovo razumijete? I ovo vam skoro nitko ne razumije, zato misle da je u redu biti nevjeran i poseza za ljudskim ili prirodnim sredstvima pomoći. I sad, kako da se ovdje ne nasekiram svetom sekirancijom? Ja uopće nisam nasekiran, mislim, u sebi. Kad vidim da većina ljudi idu širokom stazom koja vodi u propast. Jeste čuli ovo? I zato prelazimo na Hebreje 4, komentiram svjedočanstvo, što je skužila. Kako ne bi skužila? Hvala ti Isuse kad sam tako lijepo objasnio. I onda kaže crkvi, bojmo se, dakle, bojmo se dok ostaje to obećanje o ulasku u njegov počinak, hvala ti Isuse, jer nama je, ovo ključni stih 4.2 Hebreji, jer nama je navještena blagovijest kao njima, dakle evanđelj. Tko ne živi po evanđelju, ostaje otpado. Tko nije preuredio svoj život nakon što se obrati, ostaje otpadnik. Nema veze ako je član crkve i plaća desetinu ili limozinu i pjeva pjesmice i ide na hodočašća. Volimo te Isuse. Pazi, jer nama je navještena blagovijest ili evanđelje kao i njima, ali njima riječ poruke nije uskoristila, jer se vjerom nisu pridružili onima koji su poslušali. Ovo je prijevod kršćanske sadašnjosti, ali prijevod kojeg ja znam, jer vjeru nisu pridružili poruci. Imaš poruku, ali od nje ništa ako ne vjeruješ. Ali u stvari ne vjeruješ ti u poruku, nego onoga koji je poručio. I stoga se u odnosu na poruku vidi kakav odnos imaš prema njemu. I taj odnos uspostaviti iz početka, kakav je bio u prapočetku, je svrha života. A to je da više nisi odvojen. A kad nisi odvojen, onda ga poznaješ i on tebe, i onda znaš da će učiniti što je rekao, o čemu opet danas, a to je, ja sam s vama, ne boj se, sijem predrito. Čuj, da mi sad kažem amen i odemo doma, vi bi trebali biti blagoslovljeni, hvala tebi Isuse, do kraja mjeseca. Dakle, ali njima riječ poruke nije ništa koristila, jer nisu poruku pomiješali s vjerom. U počinak doista ulazimo mi koji povjerava smo. Što bi bio počinak? Pa nema brige, nema straha, pobjeda, volimo te Isuse. Kad je rat, nije počinak. Kad je mir, kad pobjediš, kad nema napada, napasti, opasnosti, onda je počinak. Kako ulazimo u taj počinak? Pa kad povjerujemo. U što? U riječ. Što se onda dogodi? On učini što obeća. Što se onda dogodi? Riješi sve probleme i nastane mir. Volimo te Isuse. To se dogodi. Pazi, preskači. Ja samo hvatam ove dijelove koji su bitni. Ja sam ih izdvojao. Mogli bi vi da bi shvatile što se krije za nevjere. I da nije problem, hvala ti se, negdje daleko u povijesti Izraela. Nego nam povijest Izraela spušta problem jako blizu. To je u današnji svijet i u današnje vrijeme u kršćansku crkvu. A oni koji su prvi primili blagovijest ne uđoše zbog nepokornosti. I onda kaže opet kršćanima, ne budite srca tvrda kao oni, dakle. I onda završava, pohitimo, dakle, 11. stih Hebreja 4, uči taj počinak da nitko ne padne po uzoru na takvu nepokornost. Prema tome, uzimamo Izrael kao loš primjer, da bi se bojali da mi ne padnemo po uzoru na njihovu nepokornost, što se očituje kao nevjera, što se očituje kao pobuna, što se očituje kao otpad, što se očituje kao pogibelj u pustinji. Sve to ima svoj uzrok u duhovnome i zakoniti slijed završava sa propašću. I moje su časne namjere što veći broj ljudi spasiti. A to se događa putem istine, a ne su osjećanja i bajadere. Volimo te Isuse.
A pri čemu ja nisam protiv bajadere, volimo te iste, to ste skužili. Gledajući u to, nastavlja naša Tanja, ja sam stalno u preljubu. Što to znači? Pa prijatelju moj, ti vjeruješ njemu, zarušniku svome, jer si u zajedništvu s njime i poslušan njegovo riječi ko prava zarušnica ili crkva Kristova, ili su ti svi drugi bitni i svakoga drugoga slušaš. Gledajući u to, ja sam stalno u preljubu. Kao kad netko prevari nekoga u vezi ili braku, tako ja Isusa, svog zaručnika, prevarim svaki put kad sumnja prevagne, kad mi nije on jedini put i izbor, kad ne vjerujem jedinoj istinskoj riječi svog zaručnika. I kaže, baš me to ponizilo i užasnulo. Točka. I još će ići onaj dio gdje je zahvala meni i gdje me hvali i kako sam ja super. I to je dobro za vas, jer što vi mene više hvalite i što dolazite više svjesni veličine onoga što donosim i što se tome više divite, a paralela je kako pred njega moramo dolaziti, a računamo da vam ja donosim njegovo time njega, to ćeš više to cijeniti, biti zahvalan, ponizan i bolje ćeš primiti. Jeste uhvatili? Stoga ja ne tražim hvalu za sebe, nego za njega kojeg vam donosim. Ali da nema njega, da nema mene, ne bi bilo ni njega kojeg vam donosim. Jeste uhvatili? Vrlo važno. A vama je jasno, trebalo bi biti njima da ovo nije baš lako shvatiti prirodnom pameću, pa stoga treba cijeniti. Pazi, pauza. Ja se sinoć mislim, ništa, idem ja u objavu 4.7.3.8. Ovo je moja radna verzija. 250 gramski papir može podnijeti dosta gužvanja i pisanja i tako. Da vidim koliko smo mi toga prošli ili objasnili. I onda smo imali prvu, vidite plavo, prva i zadnja rečenica, to smo prošli i sad imamo taj okvir. Onda učimo vjerovat, to je nastavak, imamo tri rečenice o tome koji su blagoslove povezani s time kad naučimo vjerovat, a to je druga i treća rečenica u prvom odlomku i njega smo prošli, i predzadnja rečenica u zadnjem odlomku i njega smo prošli. Preskočili smo srednji, ima ovdje tri odlomka ili drugi odlomak, s njime ćemo završiti objavu. I ostaje još prva rečenica u trećem odlomku i nju ćemo danas proći. A ja sam sinoć nešto vidio u njoj što ranije nisam vidio, pa bi vam to htio sad objasniti jer se tiče nas. Slušaj kako čita. Dakle, prva rečenica zadnjem odlomku i onda s njom danas u stvari pokrivamo cijeli zadnji odlomak. Prošli smo prije toga i cijeli prvi odlomak i onda još ostaje cijeli drugi odlomak i nećemo li mi onda detaljno proći objavu 4.7.3.8. Nakon toga nitko neće moći reći da to nije važna objava. Slušaj kako čita, vrlo važno, vežemo se ovdje jer ovo je vrlo važno da razumijemo. I dalje smo u negativnom, evo ova možemo reći tri dana, tako da bi shvatili ono pozitivno što time ističemo i čemu moramo stremiti, što nas uvodi u pobjedu, a to je Kalebov duh, kojeg smo spomenuli, volimo te Isuse prošli put, ali samo ovlaš. Pazi, jer ružno lice naglašava lijepo lice. Ako mi shvatimo što je loše, više ćemo shvatiti ili bolje ćemo cijeniti ono što je dobro. Vi morate shvatiti koja je opasnost ako ste nevjernici. A to su oni koji reagiraju na probleme u nevjeri. U Boga i Oca i njegovu riječ, dakle svojom pameću, svojim snagama i ljudskim sredstvima žele riješiti problem. To su nevjernici. A to ne znači da nije dozvoljeno skuhat čaj od gospine trave. Od kantariona takozvanog. Ali ne pričamo o tome. Slušaj. Ovdje ćemo se vezati na Izrael, jer on im je dao riječ. Ali nama ta riječ ništa ne znači. Da li mi cijenimo tu riječ? Da li je ona za nas riječ onoga koji ne smije slagat? Ne smije. Objava 6.3.8.9, čuvena objava, završava riječima: moja ljubav vam jamči istinitost moje riječi. Jer mi vidimo ljubav u toj riječi. Ako mi u riječi njegovog obećanja nemamo spoj sa očevom ljubavlju koja je izgovorila tu riječ, jer nas ljubi i želi nas zaštititi i dat nam sve, a ne može drugačije nego ako želimo, on nas tim putem obavještava da bi željeli ono što nam želi dati. Mi ostajemo u ja ne poznajem vas. U stvari, mi njega ne poznajemo.
a stanje ne poznajem vas je vrata zatvorena u nebo. To su lude djevice. Jeste uhvatile? To je Matej 25:10-12. Slušaj sad, vrlo važno. Uvijek iznova dajem vam jamstvo za moju pomoć. Koje je to jamstvo? Evo, ja sam se potrudio pa sam nekoliko odlomaka izvadio. Ali koje je to jamstvo Izrael? Izrael imao pred obećanom zemljom. Evo, ponovljeni zakon 20, veličanstveni stihovi, prva četiri stiha. Slušaj, dakle, one su ustuknule, prošli put smo govorili o tome, ustuknuli su zbog straha. Pobunili se protiv njega, jer je njegov plan bio drugačiji. Otpali, izginuli. I to je zakoniti slijed događaja. Da li su oni imali riječ i jamstvo od njega da će im pomoć, da će se namjesto njih boriti i da će pobijediti i da je ta zemlja njihova kao što obeća? Da. Koji bi bio razlog da nisu išli naprijed? Pa nevjera. Zašto nisu imali povjerenja? Pa ne poznaju ga. Da ga poznaju, ta ljubav izgonila strah. 1. Jovanova 4.18. Nije li tako? Slušaj. Ako pođeš u rat na svoje neprijatelje, ponovljeni zakon 21. 4 stih, te vidiš konje, kola i narod brojni od sebe, i mi ćemo imati poput objašnjenje da su neprijatelji uvijek brojni, da je to namjerno tako. Ima božanska mudrost u tome što su naši neprijatelji brojni. Moraju biti brojni. Jest i veći. Dakle, to mora biti tako. To ste vi koji ste uključeni već naučili, ali ne brinite, svih ćemo obavijestiti o razlozima za tu na prvi pogled neshvatljivu božansku mudrost. Pazi, ako pođeš u rat na svoje neprijatelje, te vidiš konje, kola i narod brojni o sebe, ne boj, ovo je prije, znači prije obećane zemlje, ne boj ih se, ta s tobom je gospodar Bog tvoj, koji te izveo iz zemlje egipatske. Dakle, oni nisu mogli reći da nije s njima. Problem nije bio u tome što on nije bio s njima, nego što oni nemaju vjeru da je on s njima, jer on nije ni vidljiv ni opipljiv dok ne krenu u vjeri, onda se očituje. Pazi, ne boj ih se, ta s tobom je gospodar Bog tvoj koji te izveo iz zemlje egipatske. Evo sad vi meni recite, sam ja uput, ja bi kao bio svećenik Boži ili glavar naroda. Pazi, prije boja nek svećenik istupi i govori narodu. Nek im kaže, ču Izraele, danas polazite u boj na neprijatelje svoje. Nek vam srca ne klonu, ne plašite se, ne bojte se, ne dršćite pred njima. Zašto? Zato što sam ja ovdje pod navodnicima Mojsije, taj koji će vas zaštiti. Ne, ta gospodar Bog vaš ide s vama da se bori za vas. Ide on s vama da se bori za vas protiv vaših neprijatelja. Slušaj ovo, da vam da pobjedu. Ovo su znali. I pobunili se. I optužili ga da ih je doveo tu da pomru, a djeca njihova i žene njihove da budu roblju. Volimo te Isus. Mora to neke posljedice povući za sobom. Vraćamo se na rečenicu iz objave. To nam je glavna rečenica za nas iz našeg temeljnog učiteljskog materijala za ovaj seminar, a to je objava 4.7.3.8. Slušaj, uvijek iznova dajem vam jamstvo za moju pomoć. Znate što znači jamstvo? Garancija. Tako da trebate otpustiti svu tjeskobu i malodušnost ili obeshrabrenost kojih su oni bili puni pred obećanom zemljom, iako su imali jamstvo, ali nisu vjerovali jer su odvojeni zbog svoje neljubavi. Neljubav je odvojenost od njega koji je čista ljubav. I ne to što si ustuknuo, nego to zbog čega si ustuknuo je tvoja propast. A to je odvojenost. A ostat odvojenosti, odvojen je pakao. Jeste uhvatilo? Vrlo, vrlo važno. Slušaj rečenicu iz objave. Uvijek iznova dajem vam jamstvo za moju pomoć, tako da trebate otpustiti svu tjeskobu i malodušnost i obeshrabrenost.
Jer oni su prirodno gledali, imali sve razloge da budu malodušni, obeshrabreni i tjeskobni. Zašto? Zato što su prirodno gledani ovi divovi, sinovi Anakovi, bili tako veliki, veći od njih, da su oni izgledali u njihovim očima, a tako su se i sebi činili kao skakavci. A gradovi su izgledali tako utvrđeni da nema šanse da će sa strelicama se probiti. Ali nije bilo ni predviđeno da se probiju sa strelicama, nego sa trubama, volimo te Isusa. Jeste skužili ovo? Kako će to on učiniti? Koga briga? Kreni pa će ti objasniti. Volimo te. Ako ne kreneš, nećeš nikad ni skužit. Ali nije to što ti se čini dok nisi krenuo. Uvijek iznova dajem vam jamstvo za moju pomoć. Tako da trebate otpustiti svu tjeskobu i malodušnost ili obeshrabrenost. A to se nama dogodi kad? Kad je problem prirodno veći od nas. Kad doktori kažu mi ne možemo izliječiti. Pravilno je reći kad ti doktori daju dijagnozu, mi ne možemo izliječiti. A ne neizlječivo je. Jer nema neizlječivo kod sve mogućeg gospodara. Ali ako ti misliš kao što oni misle, bezbožnici koji misle da je to konačna presuda, ti si nepravednik po psalmu 1. Jer hvala ti Isuse, družiš se s onima koji nemaju Božje razmišljanje. Ungodly. Volimo te. Blažen je čovjek koji ne sluša savjetnike, oni koji su ungodly. Nisu božanski u svom razmišljanju, ne govore riječ Božju. Dakle, pošteno je ako doktori kažu mi te ne možemo izliječiti, samo ti Bog može pomoći, što neki doktori blagoslovljeni bili i kažu. Uvijek iznova dajem vam jamstvo za moju pomoć, tako da trebate otpustiti svu tjeskobu i malodušnost ili obeshrabrenost. Jer kao što smo prošli put naglasili, kako i valja, naš zemaljski put uključuje, to je dio božanskog plana i programa božanskog uređenja prema ostvarenju božanske svrhe ili postignuća božanskog cilja na ovoj zemlji i korištenja božanskih sredstva milosti da bi kroz to ušli u odnos sa božanstvom, što je prava svrha života na zemlji. Uključuje prepreke, protivljenja i napade. Bolest je napad na zdravlje, na dugovječnost koja nam je potrebna za ostvariti duhovnu dugovječnost, a to je savršenstvo. Pazi, uvijek iznova dajem vam jamstvo za moju pomoć, tako da trebate otpustiti svu tjeskobu i malodušnost ili obeshrabrenost. Kako? Zato što smo te vidjeli da si učinio. Ne samo zato što si rekao, a za nas je to objava 4.6.7.9, zadnji odlomak što nam isto na stolu, i to je tajni fajl ovdje u ovom mom čuvenom folderu. Hvala ti Isuse, jer ako ti vjerujemo na riječ, za nas je nevolja već otklonjena. Stoga, mi trebamo otpustiti svu tjeskobu i malodušnost i obeshrabrenost, ne zato što on već nešto učinio s onim što nam stvara tjeskobu, malodušnost i obeshrabrenost, nego samo što je rekao da će učiniti. I kad mi povjerujemo, onda učini, a ako ne povjerujemo, ne učini, a većini kršćana jasno vam je ne učini. A ovo vam je razlog. Slobodno možete reći amen ili ja o meni, ovisno o koje ste, s koje ste strane ove istine. Slušaj, zašto objašnjava? Jer znate kad kaže jer, da slijedi objašnjenje. Jer niste sami. Dobre, kako nisam sam kad te nema nigdje? Pa, to je zato što hodaš u gledanju. Njegova riječ ti je kao da je on tu.
kao da stoji ispred tebe i govori tebi osobno sad. I tek kad povjeruješ, a povjeruješ kad živiš to što piše, bez obzira da li se vidi, osjeti, da li se dogodilo, onda se vidi, osjeti i dogodi se. I to ljudi nikako da shvate. I onda oni dalje čekaju da on napravi nešto što on nikad ne može napraviti dok oni ne učine što im je rekao da učine. Pazi, jer zašto mi možemo odbaciti svu tjeskobu i obeshrabrenost ili malodušnost? Jer niste sami. Kako nisam sam? Ne da nisam sam, nego njih više. Jer niste sami. Ne boj se, jer ja sam s tobom. Izaja 41:10 i Izaja 43:5. Dobre, kako si sa mnom kad te nema? Di si? Kad povjeruješ, ja se očitujem. A kad se očitujem, nestane strah. I onda znaš da sam s tobom. Jer kad sam s tobom, onda se ne bojiš. O, volimo te Isus. O, volimo te Isus. O, volimo te Isus. Jer niste sami, nego uza se imate mene kao neprestanog pratioca i vodiča. Tu bi već mogli uključiti 23. psalam, naravno, i 121. psalam. Hvala ti Isuse, gospodar je čuvar moj, ovdje pastir moj, on ne drijema i ne spava. Hvala ti Isuse, neće dozvoliti da te snađe zlo, on je tvoj zaklon. Volimo te Isuse, i ako hodamo, spajam dva psalma, hodamo i tamnom dolinom sjenki smrti, nema razloga za strah jer on je s nama. Ali za nas su to samo riječi jer ne vjerujemo. I dok ne povjerujemo, neće postati stvarnost. A dok ne postane stvarnost, mi smo i dalje nezaštićeni, nezbrinuti, ostavljeni na milost i nemilost protivniku da čini što hoće u našem životu. I evo ti ga. To je dokaz toga. Pogledaj ovo vani. O, volimo te Isuse. Jer niste sami, nego uza se imate mene kao neprestanog pratioca i vodiča. A gdje sam ja? Ne smije biti straha ni tjeskobe. Ovo vam sve čitam zbog inače, a inače nam je tema. Ja sam primio objavu ovome i onda vam dajem predavanje. A zbog toga što sam primio objavu, onda su mi se oči otvorile iznutra i to sam vidio u tekstu. I sad to što sam ja primio, oblačim u tekst i dajem vam kao riječ. Tim redom. Jeste uhvatili ovo? Inače, dakle, ako nisi otpustio tjeskobu, jer si svjestan prisustva, zato što vjeruješ, inače, dakle, a gdje sam ja, ne smije biti straha ni tjeskobe, inače, vi ne priznajete ili poznajete ni moju ljubav, ni moju svemoć. E, to je opasnost. Ova inače. I onda kaže, naučite vjerovati. I to je časna namjera i svrha ovog seminara. Ako naučimo vjerovat, mi nećemo propasti. Kao oni u dan pobune. Evo, ja vas blagoslivljam u ime Isusa Krista i neka ova moćna riječ, riječ života padne. Luka 8:11-15 na plodno tlo vaših duša i donese veličanstveni rod istinskog preporoda duše, predanja i onda života sljedbeništva Isusa Krista u ljubavi, vjeri na što smo pozvani, jer to je jedini put k cilju. I prema Mateju 13:19 ne dozvolite zbog vaše sumnje, zbog vaših predrasuda, zbog vašeg tvrdog srca da vam Sotona ukrade ovu riječ kad je čujete, nego je primite u srce u svoj poniznosti. Matej 13:23, promišljajte o njoj, čuvajte kao nešto najdragocjenije, dozvolite da vam on prosvjetli srce, da vam on upravlja volju, da budete vršitelji, ne lijeni slušatelji. I on će vas uvesti u pobjedu kao što je obećao, i nitko i nikad se neće moći držati sve dane vašeg života kako je obećao svom sluzi Jošuji, po Jošuji 1:3-9. Amen. O, volimo te Isuse. Jeste čuli ovo?
Sad ću vam cijelu rečenicu pročitati, pa se vraćamo, evo još na svjedočanstvo, malo ćemo mene pohvaliti, a to je dobro za vas, pazi. Uvijek iznova dajem vam jamstvo za moju pomoć. To je sve što nam treba. Rekao je pomoću, to je to. Računaš da si pomognut i onda ti pomogne. Kako se prepozna netko tko računa da je pomognut? Pa nema straha, ti je skuba bez radnosti, ponaša se pomognuta. Ili zdravo. Ili u plusu. Ili oslobođena. Uvijek iznova dajem vam jamstvo za moju pomoć, tako da trebate otpustiti svu tjeskobu i malodušnost ili obeshrabrenost. Zašto? Jer niste sami. Pa on sam je rekao, neću te nikad, Jošua 1.5, Hebrejima 13.5, neću te nikad ostaviti, niti ću te napustiti. Jel tako kaže? Zato mi odvažno možemo reći Psalam 118.6, Gospodar je moj pomoćnik, od koga da strepim, što mi može učiniti čovjek? O, volimo te, jer niste sami, nego uza se imate mene kao neprestanog pratioca i vodiča. Što bi bio vodič? Ovo je put. Što bi bio pratioc? S tobom sam. Mislim, kad je dao riječ, očito je s nama ako vršimo riječ. I obrnuto. Pazi, a gdje sam ja? Ne smije biti straha ni tjeskobe. Inače, vi ne priznajete, ja dodajem, prepoznajete ili poznajete ni moju ljubav, ni moju svemoć. I ako je tako, a uglavnom je tako, onda imamo jedan lijek za to, naučite vjerovati. Dobro, evo idemo do kraja svjedočanstva. Preskačem dio o Judi, preskačem dio sa poticaja u nedjelju, idemo na ovaj dio sa zahvalom. Zašto je važno doći ovdje u zahvale? Zato što to znači da si procijenio vrijednost ovog dara, da ga rado primaš, hvala ti Isuse, i to te srce otvori da ga pravo primiš. Hvala ti Lorenz na iskrenosti, upozorenjima koja naviru iz tvog srca, jer vidiš bolje i dalje nego mi. Imaš uvid u božanski pogled na stvari. Hvala ti što možemo uhvatiti barem dijeliće cijele slike. Hvala ti na ovom premoćnom i prepotrebnom vodstvu, što brineš za naše duše i tijelo, da nam se um obnavlja od ove zagađenosti svijetom, što nas stimuliraš na promišljanje. Nekad boli, ali moramo čut da bi spoznali, donijeli ispravne odluke i krenuli dalje. Ne znam za vas, ali meni se čini kao da ona shvatila bit. Pazi, hvala ti na riječi dostavljenoj odozgo, upakiranu u nama jasne slike, što se spuštaš na našu razinu primanja i još nam nije dovoljno. Tvoja ljubav, Isusova ljubav kroz tebe, voljnost i upornost zovu nas da idemo za tobom gdje si ti već stigao. A opet, svi zajedno, predviđeni tobom, idemo za Kristom. O, volimo te Isuse. Meni ovo sve budi vjeru i ljubav, i vjeru u ljubav. I to ljubav koja se ne zaslužuje. Misli se na očevu ljubav koja se očituje kao milost iz milosrđa, jer ne možemo sami. On je prvi nas ljubio i ti nas prvi ljubiš njegovom ljubavlju. On od nas ne očekuješ ništa, a daješ se svim srcem i bez prestanka. Da se ljubav ne zaslužuje učim, i naravno kroz odnos s ocem, ali i kroz ljude u zajednici, na čemu sam baš zahvalna, Tanja. E sad, još jednom vam moram reći, a rekoh prije, a ovo će vam pomoći da shvatite, moje su namjere ovdje očitovane u ovom svjedočanstvu i jasno vam treba biti da su časne. Volimo te Isusa. Dobro, ja sam si uložio vrijeme da vam
dokažem slučaj, sad dao sam vam jamstvo, imamo ponovljeni zakon, prvo poglavlje. Ja bih pročitao nekoliko stihova iz njegove perspektive, onoga koji je dao jamstvo Izraelu. Izraelu, nakon što su zanemarili njegovu riječ, odbili ljubav i vlastitom krivnjom bili prisiljeni ići u pustinju ili divljinu, lutat 40 godina i tamo zginut. Svi koji su izašli iz Egipta, iznad 20 godina, osim Jošua i Kaleba. Ovdje također vidimo da su bili pod direktnom zapovjedi što im je začiniti, da su znali, da su imali pravog vođu, ali da su se pobunili. Zanimljivo je, ja sam naravno tražio ove stihove, kako sam ih na internetu tražio da bi iskinuo, onda se pojavio komentar. Ja ću vam pročitati komentar. Komentar ulazi direktno, ono jako zanimljivo. Prvi komentar je u stvari struktura. Zašto bi ja sad to pročitao? Zašto bi vam uopće rekao da postoji drugi komentar? Pa da vidite da imamo 2-3 svjedoka, da svatko normalno vidi isto da postoji problem. Prema objavi 5.091, kad netko stane uz mene, zato kažem drugi čovjek, da vidite da to u stvari u sebe nosi istinu. Pazi kako kaže, čovjek nije bitno niko, nisam gledao ko je. U divljini, pazi, strah ljudi, ovdje naroda Izraela, vodi do toga da podbace u njihovom povjerenju Boga. Kao rezultat, oni su se pobunili protiv Božjeg plana za njih da uđu u obećanu zemlju. Jer vidite strukturu? Strah kao nesavršenstvo u ljubavi ili odvojenost od oca. Razlog je za nevjeru. Nevjera, nepovjerenje u očevu riječ. Zbog toga su se pobunili. Jer oni se straši da će izgubiti život ako naprave što im je rekao. To je njihov odnos prema njemu. Toliko te poznajemo da ako mi učinimo što se nam rekao, u stvari ćemo mi zginuti i to je tvoja namjera. Pa oni nisu shvatili da su njegove namjere časne. Jeste spremni? Čitat ćemo ponovljeni, to je neki drugi čovjek rekao. To je totalna struktura ovog seminara. Jeste uhvatili to? Dobro. Ponovljeni zakon 1. Čitat ćemo najprije 6. do 8. stih, pa ćemo nešto preskočiti. Gospodar Bog naš, Mojsije narodu govori. Gospodar Bog naš reče nam na Horebu, dosta ste boravili na ovom brdu, krenite na put, idite u gorski kraj Amorejaca i svih njihovih susjeda, u Arabu, u Gori, u Šefelu, u Negeb, na morsku obalu, u zemlju Kanansku, u Libano, sve do velike rijeke, rijeke Eufrata, to je obećana zemlja. Pazi, slušaj, on im je rekao, on nam je rekao, idite, pazi, eto pred vas stavljam ovu zemlju, idite. Tako i nama rekao, to je put, ide. Svjedoči o mene. Da li ako ja svjedočim i dobit ću otkaz? Zar nisu to oni rekli? Jel vi ovo vidite? Svjedoči. Da li ako posvjedočim, posvađat ću se s rodbinom? Zar nisu to i oni rekli? Jel vi ovo vidite? Kako povijest postaje sadašnjost? Pazi. Dakle, rekao im je, idite. Nije rekao Mojsije, kaže gospodar Bog naš reče nam. Jer evanđelja idete. Ne samo daj, meni, frižider, zdravlje za meni i za djecu da mogu služiti đavolu. Ne. Kršćanstvo je idete, svjedočite. A onda ćeš imati lovu za to i bit ćeš zdrav. Jer se ne može svjedočiti pravo kad nemaš ništa u džepu, nemaš nigdje ići. I kad si bolestan. Pazi. Eto, pred vas stavljam ovu zemlju. Idite dakle i zauzmite zemlju za koju se gospodar zakle ocima vašim Abrahamu, Izaku, Jakovu da će je dat njima i njihovom potomstvu poslije njih. Mene ovo zvuči kao direktna uputa. Rekao, idite i zauzmite. Pa ne bi im rekao da ne mogu, ali nije im samo to rekao. Pazi dalje. I sad su oni krenuli iz Horeba i već znate kako je to bilo. 21. stih. Eto, gospodar Bog stavio je predate tu zemlju, ustane za posjednje, 21. stih, kako ti je rekao gospodar Bog otaca tvojih, i sad dodaje, ne boj se, ne strahuj. Od koga? Pa od ovih koji su ispred tebe kao prepreka. To znači od prepreke. Od prepreke.
Jel' tako? Ok, ovi su bili jači od njih i prijetili su ih ubit. Ovdje su simptomi jači od nas i prijete nas ubit. Koja je razlika? Nema razlika. Pazi, svi ste onda došli k meni i rekli, pošaljimo pred sobom ljude da izvide zemlju, jave nam o putu kojim ćemo ići, o gradovima u koje ćemo doći. Svidije mi se što rekao ste, zato uzek 12 ljudi između vas po jednoga i svakog plemena. Krenuli su na pogorje, stigli do Eškolske doline, te izvidjeli kraj. I nabraše plodova one zemlje, donesoše i k nama, javiše zemlja koju nam daje Gospodar Bog naš, dobra je. 26. stih. Ali vi niste htjeli o nama. Naglasak na niste htjeli. Što to znači? Pobunili ste se protiv naredbe Gospodara Boga svoga. Što je kad mi nećemo učiniti što nam je rekao? Pa to je pobuna. Što ide nakon pobune? Pa moraš se opravdati. Pa to je u prirodi palog bića. Nećemo napraviti kriva, reći kriv sam. Onda su rogoborili, što otprilike znači mrmljali, što otprilike znači hvala, ti se njega optuživali. Ali vi niste htjeli o namo, pobunili ste se protiv naredbe Gospodara Boga svoga. Rogoborili ste u svojim šatorima i govorili u svojoj mržnji. Pazi sa što oni njemu govore. Bog me ne voli, on me razbolio. Ja molim, on me ne iscijelio. Ne, prijatelja. Ti si van reda, zato si se razbolio. On te već iscijelio, a ti mu ne vjeruješ. On ti je dao iscijeljen, ti ga ne znaš primit. To je evanđelje. Pazi. Rogoborili ste u svojim šatorima i govorili u svojoj mržnji, na nas Gospodar nas je izveo, u svojoj mržnji Gospodar nas je izveo iz zemlje Egipatske da nas preda u ruke Amorejaca, kako bi nas posve uništili. Znaš, Isus je umro, toliko je patio da bi nas iscijelio i onda nas je razbolio i neće nas iscijeliti. Ma u koju si ti to teološki fakultet završio da bi to zaključio? A? Vrlo, vrlo, vrlo dobar zaključak. Pazi. Kamo da idemo? Naša su braća ubila u nama srčanost kad rekoše. Narod je i veći i jači nego mi, gradovi su veliki, zidine im sežu do nebesa, vidjeli smo onda i Anakovce, to bi bili divovi. Slušaj, ovo je važno, 29. i nadalje. Ne bojte se, rekoh vam, ne plašite ih se. Zašto? Gospodar Bog vaš koji ide pred vama, borit će se za vas kako je to učinio na vaše oči u Egiptu. Taman je to učinio u Egiptu. Kako je moguće da ste zaboravili? Di ti je logika? Izveo te iz Egipta da te ubije u pustinji. Moraš biti stvarno glup za to. Jer vi znate da su nevjernici glupi. Pa pismo iz ove bezumnicima. Bezumnicima. Psalam 14.1 i 53.1 bezumnici. Pazi. Gospodar Bog vaš koji ide pred vama, borit će se za vas kako je to učinio na vaše oči u Egiptu. A vidio si u ostalom i u pustinji, gdje te Gospodar Bog tvoj cijelog puta što ste ga prevalili dok ste stigli do ovog mjesta, nosio kao što čovjek nosi svog sinčića. Ovako, u naručju. Ali unatoč tome, vi niste imali pouzdanja u Gospodara Boga svoga, u onoga koji je na putu išao pred vama da vam potraži mjesto za taborovanje, u ognju obnoć da vam osvijetli put kojim ćete ići, a obdan u oblaku. A Gospodar čuo graju vašu i zakle se u svojoj srdžbi. Ni jedan jedini od ovih ljudi, od ovog opakog naraštaja. Takvi su ljudi opaki. On to ne zna. Ne misli to o sebe, logično, ali ipak. Ni jedan od ovih ljudi, od ovog opakog narašta, neće vidjeti ove dobre zemlje za koju sam se zakleo da ću je dati vašim ocima. Kad se zakleo? Kad je rekao, iscijeljen si u Svetom pismu, tad se zakleo ili svezao. Ne može povući. Psalam 89.34.
to se zakleo, stoji za toga, ali zbog tvoje nevjere, što je opakost, ti ne prisvajaš. I izuzimam Kaleba. Mi ćemo onda od sljedeći put, evo, izuzeti Kaleba. Onda ćemo ga izvati iz gomile i jednostavno ga staviti ovdje. E sad, u ovo gledaj. Ovo je put. Izuzimam Kaleba, sina Jefuenova, on će je vidjet zemlju. Njemu i njegovim potomcima daću zemlju kojom je išao, jer je vjerno slijedio gospodara. Inače kaže, po svema mu je bio poslušan. I onda Mojsije kaže, zbog vas se gospodar i na mene razljutio, te mi rekao, ni ti onamo, meni to nije rekao, samo da znate, ja odoh i bez vas. Ja sam u Novom Savezu, hvala ti Isuse, i žao mi je Mojsija, ali išli vi, ne išli, odo ja. Iako ja odem i kažem, za mnom, jeste gledali partizanske filmove? Nisam, odem i kažem, za mnom, i onda se skrije. Zbog vas se gospodar i na mene razljutio, te mi rekao, ni ti onamo nećeš ući. Uće onamo Jošua kao vođa, dakle sin Nunov koji te služi. Njega ti osokoli jer će on uvesti Izraela u posjed. I tako dalje, i tako dalje. Onda su oni kad su to čuli rekli, sad idemo na njih. Ali on nije bio s njima. Onda su išli, onda su bili poraženi. Ne možeš ti pobijediti bez njega. Dobro, evo, ja sam si uzeo vrijeme, uložio napor da ovo fino sastavim iz Svetog pisma. Hvala ti Isuse. A s time na pameti mi ćemo još kako i valja, a kako smo ispominjali, svrnuti u 1. Korinčane 10 stihov 1 do 13 da vidite da smo pozvani da učimo kao kršćanska crkva, jer on piše crkvi u Korintu, iz njihovog lošeg primjera kako nam je dan u Starom Zavjetu u povijesnim stvarnim događajima. I onda ćemo još iskoristiti u tu svrhu 1. Korinčane 10, stihovi 1 do 13 i 78. psalam je cijeli o tome, ali ja ga neću cijelog čita, nego samo dijelove koji opisuju njihovo stanje i manje, zbog čega im se to dogodilo ili zbog čega su ga napustili. Jer oni su njega napustili kad mu nisu vjerovali na riječ. Kad mu nisu vjerovali na riječ, oni nisu bili vršitelji riječi. Išli su po svojoj pameti i njega koji je riječ ostavili, on je u riječi. I s tobom je i ti s njime kad mu vjeruješ, a vjeruješ mu kad vršiš riječ. I to moramo naučiti prema prvoj rečenici objavi. Dao sam vam moju riječ. U skladu s kojom ćete vaš zemaljski put prevaliti u moj zaštiti. I ta riječ bi vam trebala biti dovoljna. Čak ako često i ne shvaćate zašto morate ići tim putem. Zadnja rečenica. Stoga si pred očima neprestano držite moju riječ, koja vam uvijek daje obećanja, koja se, hvala ti se, uvijek ispunjavaju. Nema greške, jer moja riječ je istina i ostaje to do svu vječnost. I to nam je okvir. Hvala tebi Isuse. Pazi, jer ne bih, braćo, htio, kaže Pavle, da budete u neznanju. Dvije točke. O čemu, Isuse, ti ne bih htio da tvoja djeca u crkvi budu u neznanju, pa nam kroz Pavla, svog slugu i oružje, govoriš. Oci naši svi bijahu pod oblakom i svi prijeđoše kroz more i svi su se na Mojsija krstili u oblaku i u moru. Kad kaže krstili kroz starozavjetnu sliku, to za kršćane znači spasili vjerom u evanđelje i kao vanjski znak milosti krstili vodom. Prema tome govori o vjernicima. I kaže svi. Jer znate, ja sam primijetio kroz vrijeme da neki misle da je dovoljno da se spase i uđu u crkvu i da onda mogu raditi što hoće. Ne, postoji otpad. Nakon kojeg ti je stanje gore nego je bilo prije. I to po 2. Petrove 2 stihovi 20 do 22. Čak te naziva, volimo te Isuse, psom. Koji se zbljuva i onda jede svoju bljuvotinu i svinjom koja se opere i onda valja u istom blatu, prljavštine. Tako zove kršćanina koji se oprao Kristovom krvlju.
hvala ti se, onda se ponovo valja u blato svijeta. Bolje mu je da se nikad ne obra. Stoga niste sigurni jednom kad ste se spasili. Što više, tad ste meta protivniku. Pa neće on svoje napadati. Je li tako? Dakle, jer ne bih, braćo, htio da budete u neznanju. O čemu? Oci naši svi bijahu pod oblakom i svi prijeđoše kroz more i svi su se na Mojsija krstili u oblaku i u moru i svi su isto duhovno jelo jeli i svi su isto duhovno piće pili. To znači poduku su slušali, hranili su se za stolom Gospodnjim, dolazili na propovjede, čitali Sveto pismo, molili i pjevali pjesmice. A pili su iz duhovne stijene koja ih je pratila, stijena bijaše Krist. Dakle, slika stijene u Starom Zavjetu je Isus Krist u Novom Zavjetu, jel' tako? Dakle, vama jasno da govori o vjernicima. Znate da postoji lažna doktrina u protestantskim crkvama, zove se doktrina o vječnoj sigurnosti. Možda ti u svojoj Bibliji nema ove prve Korinčane 10. poglavlje, kao ni Hebreje 10. poglavlje, kao ni Hebreje 6. poglavlje. Volimo te Isuse. Ali većina njih, e sad, brojevi se razlikuju, ali recimo da ih je bilo 3 miliona. Većina njih, i to je stanje u crkvi, većina nisu vjernici. Što svi znate. A vjerojatno se i neki među vama kvalificiraju. Amen. Ali evo, gledamo to promijeniti. Ali većina njih nije bila po volji Bogu. Kako to znamo? Ta poubijani su po pustinji. Točka. E sad povezuje. To bijahu pralikove naše. Znaš što znači pralik naš? Pa odraz. To je bila sjena tebe koji dolaziš. To je tvoja sjena. To bijahu pralikovi naši. Koji naši? Kršćani. To kršćani misle da ih se ovo ne tiče. To bijahu pralikovi naši, da ne žudimo za zlima kao što su žudjeli oni. Sad ovaj dio bi vam htio istaknuti. Nakon što su odstupili pred vratima obećane zemlje, su završili u pustinji. A onda se u pustinji vidjelo zašto su odstupili. Tad je to došlo do punog izražaja. I to što je tad izašlo van, o čemu ovdje piše, što je razlog zbog koje su odstupili, on nam stavlja pred oči da mi ne bi činili ista zla, izginuli u pustinji kao i oni. A to su 4 kardinalna zla. To je bilo u njima i tamo. Zato su odstupili. To dokazuje slučaj opakosti čovjekovog srca koji ne vjeruje. To je njima bilo u srcu. Da li ovo razumijete? Pazi. To bijahu pralikovi naši, da ne žudimo za zlima kao što su žudjeli oni. Broj 1. Ne budite idolopoklonici kao neki od njih. Kako je pisano. I sad, naravno, naš narod misli, ovi kao svjesni da su idolopoklonici, samo ovi koji se klanjaju svetom Anti i Mariji. Ne, on nije tu naveo svetog Antu i Mariju, nego je naveo svetovnost i požude. Slušaj što je rekao. Kako je pisano, posjeda narod da jede i pije, pa ustadoše da igraju. Što je to? Pa svijet je tijela. Što u sebi krije oholost. Jer ne bi bio svijetu i tijelu da si podložan svijetu i tijelu da si podložan Bogu. Jeste uhvatili ovo? Ok. Broj 1. To im je bilo u srcu što ih odvaja od njega, pa su imali strah. Jer da zbog toga nisu odvojeni od njega, ne bi imali strah, a bez straha bi osvojili zajedno s njime. E tako i mi. Nema ništa dobroga iza straha.
Strah nije od Boga. Druga Timoteju 1.7, jel tako? Strah je odsustvo Duha Svetoga. Rimljanim 8.15 i 16, jel tako? Strah je odsustvo prave ljubavi. Prva Ivanova 4.18. Nema ništa dobro iza straha. Da li ste uhvatili poveznicu? Ovo je vrlo, vrlo, vrlo važno. Zato uzimam vrijeme da bi vam ovako detaljno objasnio. Ovo nemate gdje čuti. Znate, ovi tamo misle kao, samo vi vjerujte. Nema šanse. Jesi ti svjestan što je nevjera? Amen. Pazi, i ne budite idolopoklonici kao neki od njih, kako je pisano, posjeda naroda, jede i pije, pa ustadoše da igraju. Ja sam zapisao ovdje kao komentar, feštali su. Broj 2, i ne podajmo se bludu kao što se neki od njih bludu podaše i padoše u jednom danu 23.000. Blud bi bilo svako nezakonito korištenje pimpeka i pike. Ako je bi bilo zakonito, neću vam reći opet. Ali dostupno razumno. Samo ako malo promisli o procesima koji se događaju u ta dva spolna organa, volimo te Isuse, pazi. Broj 3, ne iskušavajmo gospodara kao što su ga neki od njih iskušavali, te od zmija izginule. Pravi smisao iskušavanja vidi se kroz 78. psalam, jer objašnjava, ali to je, sumnjali su da li će učiniti što rekao ili ne. I broj 4, ne mrmljajte kao što neki od njih mrmljahu, te izginuše od zatornika. Što znači mrmlja? To znači, evo ga, vidi, sad i nas je doveo, volimo te i se, bilo nam je bolje tamo, ili možemo nekim drugim putem, zašto sad moramo baš to, a zašto ne ovo, ovo mi je teško, on me u stvari tlači, bilo mi je bolje tamo, to bi bilo mrmljati. I onda ponova poveznica, poveznica su 6.11. stih. Sve se to, ne nešto, sve se to kao pralik događalo njima, ali je napisano za upozorenje nama koje su zapala posljednja vremena. Ja sam ovdje napisao nevolja vremena. Sve se to kao pralik događalo njima, a napisano je za upozorenje nama, koje su zapala posljednja vremena. Tko dakle misli, jer sad govori kršćanima, jer sad nastavlja pisa kršćanima, tko dakle među vama vjernicima misli da stoji, neka pazi da ne padne. Nek dobro preispita svoje stanje i manje, nek vidi u danu kako reagira na okolnosti koje su na milošću poslane da treniramo vjeru, to jest probleme, protivljene napade, neugodne situacije, volimo te Isuse, kako reagiraš? Po evanđelju ili po svojoj pameti? U vjeri ili u strahu? U povjerenju ili u sumnje? Pazi, nije vas zahvatila, još nam pomaže, nema kušnje koja se dogodi da ja nisam s tobom i da nema izlaza, samo vjeruj. Nije vas zahvatila druga kušnja osim ljudske, pokaže on ovako. To, pa to uopće nije kušnja. Ti vi vidite problem. Nema problema. On je spavao na brodu dok su ovi ginuli tamo i kukali. Zašto je spavao? Uopće nema problema. Što im je rekao kad su ga probudili? On malo vjerni. Što ste, on je rekao, idemo na drugu obalu. Gotovo. Gotovo. Nije rekao idemo do pola i to nema. Jeste uhvatili taj dio? Pazi, nije vas zahvatila druga kušnja osim ljudske? Ta vjeran je Bog. Ta vjeran je Bog. Ta vjeran je Bog. Ta vjeran je Bog. O, volimo te Isuse. I neće pustiti da budete kušani preko svojih sila, nego će s kušnjom dati ishod da ga da možete izdržati. Moj komentar.
Ovo je iz maila broj 16. Volimo te Isuse i hvala ti se. Hoće reći da bez obzira kakva kušnja ili prepreka, u njoj je s vama Gospodar i otvara vam put prema cilju, jer vjeran je i neće poništiti svoga obećanja. E to je u što mi moramo gledat kad god je neka nepovoljna okolnost. Ne u okolnost, nego u njega. Jer ju je dozvolio, s nama je u njoj i daje nam izlaz ako vjerujemo, a izlaz je u njemu. On će otklanjati. Ne mi. On je koji otklanja, ne mi. Za nas je otklonjena ako vjerujemo u njegovu riječ, kad nam je rekao, ja ću otklanjati, ja ću vas izbaviti. Bit ću s vama u nevolji. 15. stih psalma 91. Izbavit ću vas i proslavit. Još moj komentar. Iz ovog iznad, dakle, povijest Izraela, 1. Korinčani 10.1-13, možemo sa sigurnošću zaključiti da narod Izraela ili ti ga kršćanin, unatoč tome što mu pripada zakonito i po obećanju puni blagoslov i što ima jamstvo postignuća cilja, taj cilj neće postići ako čini sljedeće. Broj 1. Ima ili sluša ili služi drugim bogovima. Praktično ostane, praktično to znači ostane samovoljan i sluša svoju pamet. Zatim, ako ne nadvlada tijelo, nego se prepušta u žicima. 3. Ako iskušava Gospodara, hoće li on učiniti što je obećao, to jest ne vjeruje mu na riječ. Nevjera, dakle. 4. Volimo te Isuse. Ako gunđa zbog životnog uređenja koje uključuje spomenute prepreke, prošli put, protivljenja i napade, što će reći ako se buni protiv Gospodara Boga i ne uzima ponizno na sebe što mu on pošalje putem, tako što vrši pri tome njegovu volju. Nadalje, zadnji moj komentar. Prema ovom izvještaju kojeg je Isus Krist po Duhu Svetome dao u pero apostola Pavla, mi vidimo da nije dovoljno biti kršten u vode, time povjerovat evanđelju, spasit se i postati dio crkve. Jer to je što krštenje vodom predstavlja. Jer je spasenje iza krštenja vodom. Kad je on njima rekao da se obrate i krste, to znači kad se krste da su se obratili. Stoga kad spominje krštenje, to uključuje spasenje. Pazi, budući da možeš otpast po putu, i onda sam naveo stihove, prije sam vam i citirao, i također da nije dovoljno imati objavu čiste istine i obećanja iz Božje i Božje jamstvo iz riječi i pravog vođu. Jer oni su imali pravog vođu. Ni to nije bilo dovoljno. I pravog vođu i vidjet božanska čuda i imati zvani dokaz njegovog prisustva kroz ta čuda, jer su imali, ko što će sad spomenuti 708. psalmu, ništa od toga neće biti dovoljno za postignuće cilja kojeg nam je Otac postavio za život na zemlji, ako mi budemo činili ova četiri gore spomenuta zla. A ja dodajem, ta zla su bila u njima prije, pred vrata obećane zemlje, i zato su otpali. A onda su u punom izražaju bila pokazana u pustinji i zato su zginule. A vi znate kao ja da ih mnogi kršćani, ta četiri zla, svakodnevno čine, što je uistinu velika opasnost za njihove duše, pa iako mnogi od njih koji se tako ponašaju misle da stoje, iznenadit će se kako će past u dan kušnje koja ima doći na cijeli svijet, po Otkrovenju 30. I onda tko ima uši, neka čuje. Volimo te Isuse. Dobro, Isus je kralj. Idemo na 78. psalam. Hvala ti Isuse. On je veliki psalam. Ja neću čitati cijeli psalam. Hvala ti Isuse. Ima 72 stiha. Nego sam odlomke koji nam
dodatno i bolje opisuju tu unutarnju nekvalitetu naroda Izraela ili palog bića, ili palog bića, što su i svi kršćani, su i dalje pala bića, što je bio razlog zašto su bili nevjerni i onda u konačnici otpali. Dakle, ja ću samo neke odlomke koje sam sebe zabilježio i meni su osobno prosvjetljavajući, a vama naravno skrećem pažnju, kao i više puta do sad, na ovaj psalam. Jer ovdje kaže u naziv psalma, to nije nužno kako bi ga ja nazvao, Božja dobrota nad buntovnim Izraelom. Evo ga, poslušaj, neću govoriti koji su stihovi, samo ću čitati pa vi se snađete kad budete sami čitali. Poslušaj puče moj, zakon moj, prikloni uho svoje riječima usta mojih. Jer podiže svjedočanstvo u Jakovu i proslavi zakon u Izraelu. Zakon koji zapovjedi ocima našim da ga obznane djeci svojoj, da bi znao budući naraštaj, a to smo mi. Mislim, nismo mi možda direktno krvna linija s Abrahamova, mi se zove Abrahamovi potomci po vjeri, ovo razumijete. Abraham je njihov otac, to znači po vjeri. Mi smo po vjerničkoj veze drugi naraštaj, jeste sa mnom. Dakle, ovo je obznanjeno da bi mi kao budući naraštaj eventualno spasili glavu. Kad? Pa kad dođu nevolje. Kad budeš reagira prirodno, svojim snagama, svojom pameću, kako si navikao do sad. Pazi, vama mora čaj od gospine trave postati smrtni neprijatelj, čak i ako je ljekovit. Zašto? Jer te slabi, krade ti vjeru. Jeste uhvatili ovo? Dakle, zakon koji zapovjedi ocima našim da ga obznane djeci svojoj, da bi znao budući naraštaj, da i djeca što će se tek rodit ustanu i nadijeste djeci svoje. Dakle, ovo svi moraju znati koliko je poučno. Evo, ja se držim upute, morate mi to priznati, jel tako? Pazi, broj 1, da u Boga stave pouzdanje svoje i ne zaborave dijela Božih. Dakle, mi prečesto zaboravimo koliko on velik, moćan, koliko nas ljubi, što je učinio i što je rekao i spreman je napravi za nas. Da u Boga stave pouzdanje i ne zaborave dijela Božih, već da drže zapovjedi njegove i da ne budu kao očevi njihovi. Kakvi? Naraštaj tvrdoglavi buntovan, naraštaj srcem nepostojan, a duhom svojim Bogu nevjeran. Nema ništa dobro iza te nevjere koja je rezultirala u pobuni protiv Božeg plana i otpadu, što je rezultiralo u smrti. I da ne budu kao, pazi, i da ne budu kao očevi njihovi, osmi stih, naraštaj tvrdoglav i buntovan, naraštaj srcem nepostojan i duhom svojim Bogu nevjeran. E onda nastavlja. Sinovi Efraimovi što naoružani strijeljaju lukom, uzmakoše u dan boja. A mislim, kad će se vidjeti jesi vjernik nego u nevolji? Lako ti je biti vjernik kad možeš svojim snagama. U dan boja su šmugli. Uzmakoše ili šmugnuše u dan boja. Slušaj, što se tad dogodilo? Saveza Božjega ne održaš. Jer je Izrael bio narod sa savezom s Bogom. Koji mi? Mi smo pod savezom. Novim savezom, krvlju zapečaćeni. Saveza Božjega ne održaše i ne htje doše hodit po zakonu njegovom. Koji je zakon? Pa recimo zakon vjere. Recimo u Rimljanima 3.27 kaže da postoji izvjestan zakon vjere, jer je to jedan zakon Božji. Ok.
i zaboraviše dijela njegova i čudesa koja im pokaza. Jer pred ocima njihovim činio je čuda u zemlji egipatskom i u koanskom kraju. Tu ćemo preskočiti malo. A oni su i dalje još više griješili protiv njega. Pobunili se u pustinji protiv svevišnjega. Znači ovdje su odustali od boja. To već nije dobro. E sad su još više pali. I kad su još više pali, u kušnji otvrdnulo je zlo. Sljedeći put su još gori. Još više su griješili protiv njega. Pobunili se u pustinji protiv svevišnjega. I iskušavali su Boga u srcima svojim, išćući jelo po svoj želji i govorahu protiv Boga. Kad su govorili protiv Boga? Kad nisu govorili riječ Božju. Kad ti govoriš protiv Boga? Pa kad ne govoriš u skladu s riječju Božja. Kad ti kažeš zašto me nisi iscijelio, ti govoriš protiv Boga. On te već iscijelio. Valjda si išao u školu prva četiri razreda i naučio da postoji prošlo vrijeme, buduće vrijeme i sadašnje vrijeme. Kad kaže iscijelio sam te, to nije buduće vrijeme. Ko što kaže Kenneth Hagin, evo ja sam bio jedan dan u školi namjesto svog brata i to sam naučio. Nisam puno išao u školu, ali kužim prošlo, sadašnje i buduće vrijeme. Kad mene netko pita kad si se rodio, ja ne kažem rodit ću se 16.4.70. Nada se da ni ti to ne kažeš. I onda mi govorimo protiv njega. Ili ako hoće, tako on stvara pritisak, ne govorimo u skladu s njegovom riječom. I naravno da neće ići dobro. Zašto? Pa ne vjerujemo. Idemo po gledanju, idemo po pipkanju. A oni se i dalje, a oni su i dalje još više griješili protiv njega, pobunili se u pustinji protiv svevišnjega. I iskušavali su Boga u srcima svojim, išćući jelo po svojoj želji, kao nije im pasala mana, što im je on odredio, nego su oni htjeli nešto svoje, fast food. I govorahu protiv Boga. Preskačemo dio. E tad gospodar ču i razgnjevi. Ovo razgnjevi, on nije uopće gnjevan. Nego zbog odvojenosti od njega, zbog zla u njima, to stanje zla njima ne čini dobro. I onda oni jer su nesvijesti, krive njega, misli da on ljut na njih. On nema opciju na ljutice, kao što sunce nema opciju hladit. Znaš, kad se ti okreneš od sunca, ko zemlja kad se okrene, i onda je noć i zima, ne bi trebalo zvati sunce, jer je sunce, uključi grijanje. Što si isključio grijanje? Upali svjetlo. A nismo li to mi ljudi, jel' tako? Amen. Volimo te Isu. I onda imamo molitvene grupe, moli se 024 da se sunce uključi. Smiluj nam se sunce, uključi grijanje. O Isuse, upomoć. Pazi, preskačemo dio. Dakle, onda sad opet govori o čudima, što će s njima, hvala ti se, kad ne kuže ovo jednostavno, osnovno, pa mora ovo izvanredno. Nakon ovog čuda, uza sve to, i dalje su griješile i nisu vjerovali u čudesa njegova. Već su mu laskali ustima svojim i lagali mu svojim jezikom. Pa zar nije crkva puna oni koji lažu? Zavjetuju se, izađu van i odmah naprave tome nasuprotno. To su ovi koji mu laskaju, a u stvari su lažljivi Husana. Laskali su mu ustima svojim, to jest srce im je daleko, a ustima ga priznaju,
i lagali su mu svojim jezikom, jer srce njihovo ne bijaše postojano uzanje i ne bijahu vjerni savezu njegov. Opet preskačemo dio. Sad otac govori. Koliko su mi prkosili u pustinji. Koliko su mu, pardon, prkosili u pustinji, koliko ga žalostili u pustari. Sve nanovo iskušavali su Boga i vrijeđali su sveca Izraelova. King James kaže, ograničili su sveca Izraelova. Jer kad se tako ponašaš zbog tog otpora, ti ograničiš njegovo djelovanje. Iako on želi da si iscijeljen, iako te može iscijeliti, ne može zbog tvoje nevjere koja je otpor. To objava 7.4.1.7, knjižica broj 6.4, poglavlje. Naravno o tome da sumnja spriječava molitve. Nije li tako? I to je jedan od materijala u ovom mom tajnom, najtajnijem fajlu. Volimo te, Isus. Toliko je tajno da sam već sve objavio što je unutra tijekom ljetne pauze. Amen. Nema u Kristu ništa tajno, sve na svijetu. Pazi. I sve nanovo iskušavali su Boga i vrijeđali sveca Izraelova. Nisu se spominjali ruke njegove ni dana kad ih od neprijatelja izbavi, kad učini znake svoje u Egiptu i čuda svoja u Koanskom polju. Preskačem opet dio. I zbog toga obori na njih svu žestinu gnjeva svojega, bijes i srdžbu i nevolju. Ponavljam, to je stil pisanja na najnižoj razini prema onima koji su na najnižoj razini, na najnižoj razini. A na najnižoj razini su ovi o kojima piše. Oni misle da se Bog ljuti na njih jer je u njima ljutnja zbog zla. I oni misle da im Bog šalje nesreću, a sami su uzroci te nesreće. Slušaj kako ovo krasno opisuje. Obori na njih svu žestinu gnjeva, jer oni razumiju samo strah, neki ne to. Pa im je dobro znati da slijedi kazna za takvo djelovanje i to je stil pisanja na najnižoj razini. Pazi. Obori na njih svu žestinu gnjeva svojega, bijes i srdžbu i nevolju, šaljući na njih anđele zle. A jedan prijevod je anđele nesreće. Hoće reći, iza nesreće su zli anđeli. A to nisu dobri anđeli, to su zli anđeli, to su sotonjare. A on njih ne šalje, nego si ih ti prizvao. Poslao je na njih anđele zla ili anđele nesreće. Dade maha gnjevu svojemu, volimo te Isuse, od smrti ih ne poštedje. Hvala ti Isuse. Već kugi preda život njihov. Zamislimo. Stoga kuga direktno vezana sa neposluhom i nevjerom. Iza nje su zli anđeli. Amen. Evo još imamo par odlomaka. Hvala ti Isuse. Imamo odlično prolazno vrijeme. I dovede ih do međe svoga svetišta, na ovu goru što je zadobi desnica njegova, i protjera pred njima narode. Evo je sad kad su već ušli u obećanu zemlju, kad se ona dijelila, i tad su mu bili nevjerni. Pa je mora diza suce, jer ih porobljivali drugi narodi. Jer vi znate da on govori o nama. To smo mi. Pazi, i dovede ih do međe svoga svetišta, na ovu goru što je zadobi desnica njegova, i potjera pred njima narode i užeto im razdijeli baštinu, i nastani plemena Izraelova u šatorima njihovim. A oni su iskušavali i bunili se protiv Boga Svevišnjega i nisu čuvali svjedočanstava, obećanja ili zapovjedi njegovih.
već otpadoše i iznevjeriše se kao očevi njihove, podbaciše kao varljiv luk, jer ga razjariše svojim uzvišicama, to je gdje su se klanjali drugim bogovima, i na ljubomoru ga izazvaše svojim kumirima, to su idoli, kipove, drugi bogove. Bog je tu, Bog je to čuo i razgnjevio se, ovdje stajemo, i posve odbacio Izraela. Kad ga je posve odbacio? Kad su oni njega posve odbacili. Kad su ga posve odbacili? Pa kad su druga svetišta i oltare sebi napravili i klanjali se drugim bogovima. Znate što je posve odbacio? Pa duhovna smrt. U ime Isusovo, ja vas blagoslivljam. I moja molitva srca da ozbiljno shvatite ovu poruku. Jer ovo se tiče većine, pod navodnicima, kršćana. Ovo su pralikovi naši. A zapisano je za nas, koje su dopala posljednja vremena, da mi ne bi činili ista zla kao i one. I to je moja molitva za sve nas i za sve oni koji slušaju. U ime Isusa Krista. Amen. Amen.